Evo ga najava za seriju predavanja na grupi Bračno zajedništvo. Naziva Bračno zajedništvo kao putovanje iz Egipta do obećane zemlje. U zagradama naglasak na pustinju između, jer između te dvije lokacije, polazišne i odredišne točke, ima prolazišna točka, a to je pustinja, gdje se većina nalaze i gdje će većina umrijeti. Baš po primjeru naroda Izraela, jer to je dano za našu pouku, za pouku nama koji živimo u posljednja vremena, prema prvim Korinčanima 10 stihovi 1 do 13. Dobro. Dakle, poznato je da su ljudi u povijesti, i to ne može biti slučajno, morali ići po nešto u Egipat. To su činili Abraham i kasnije Josip, Jakovljevi sinovi. To je Mojsije činio i naravno Isus. To je cijeli narod Izraela činio. Stoga Egipat kao takav predstavlja vrlo važnu polazišnu točku ili početnu odredišnu točku na našem duhovnom putovanju. Egipat u dobrom smislu predstavlja ovaj svijet, svjetovno znanje, prirodne nauke i razmišljanja koji nam koriste zbog proračuna u ovom svijetu da bi se bolje organizirali prema duhovnom cilju. E sad, kad nasta ljuta glad u zemlji kananskoj obećanoj, koja predstavlja našu viziju odredišta, koja predstavlja ispunjenje božanskih obećanja, ispunjenje naših žudnji srca ovdje za bračnu ljubav, sretan brak i brak pun ljubavi, stabilnosti sa zdravom djecom i odgojenom djecom i tako. No, ljuta glad kad nastane, oni moraju u Egipat. Dakle, čovjek u stvari ne može pravilno, i za vas je Egipat dolazak na grupu Bračno zajedništvo. Ili za ljude. Što se događa u toj grupi? Mi stječemo znanja koja predstavljaju osnovu našeg budućeg života u braku, i ta znanja koja pohranjujemo u pamćenje su Egipat, koji u pismu je opisan poput vrta Edenskog. Stoga ste vi u vrtu Edenskom što se tiče znanja i percepcija. I to je nužno, jer duša čovjekova je gladna. Ona treba znanje jer je neupućena. Bez znanja ona je pogubljena. To je vrlo važna spoznaja. E sad, iz Egipta ili ti ga iz prirodnoga ili samo saznavajućega ili samo činjeničnoga, mi moramo krenuti na putovanje primjene i osvajanja onoga kroz znanje što nam je dodijeljeno kao baština u Kristu. Isto i u braku. Stoga jednom kad mi steknemo znanja o tome što bračna ljubav jeste, koja je njezina svrha i cilj, onda ide primjena toga. Primjena toga. I kad krene primjena toga, a bez primjene toga nema nikad uživanja. Uživanja toga. Kad krene primjena toga, onda se vidi koliko li je u čovjeku toga Bogu protivno, jer se tad i tako to razotkriva. Nema više, tu je, ali nema više onog užitka kojeg nam pruža ideja o uživanju onog što nam je obećano ili određeno na odredištu. Jer već sama pomisao da mi moramo nešto napraviti da bi to uživali, za nas je deprimirajuće, mislim za ljude. Za mene nije. Za ljude, za normalne ljude. I kao inače, kad on pomisli da mora u svijet ići radit, da bi zaradio novac koji mu treba, novac koji bi trebao uložiti u duhovne stvari, što mu rijetko padne na pamet, on ustukne, njemu se ne da raditi, ali on mora ići u Egipat raditi. To je tako predviđeno. No, i sad krene onaj dio u kojem mi primjenjujemo znanje i u kojem jesmo u svijetu, i svijet nas u braku, naravno, svijet nas prisiljava da radimo, imamo obaveze, imamo okvir života koji
zarobljava, ne bez razloga, zarobljava na obaveze, aktivnosti unutar tih obaveza i tu nastaju problemi. Zašto nastaju problemi? Zašto? Pa zbog opisanih razloga koji su u povijesti pripisani narodu Izraela, ali su nama oslikane, da ih se i mi moramo čuvati, da ne bi zginuli ko i one. Idolopoklonstvo, požude, otpor prema volji Božjoj, time vodstvo odozgo i mrmljanje zbog toga kako nas on vodi. I većina, dakle, kad uđu u tu fazu bračne ljubavi, umru. Umre im ljubav. Ili gledano s druge strane, pokaže se da nisu sposobni za ljubav. Sve na što su sposobni je gledat film o ljubavi, čitat knjigu o ljubavi, ali kad bi trebali ljubiti kako piše u knjizi, oni nisu sposobni. I pustinja nas treba osposobiti za to, ona je neizbježna, ona je neminovnost. A od toga mi prežemo. I eto, nikad nikome nije dana veća kušnja od one nego može podnijeti, ali evo, naše žene kažu da im je teško, naši muževi kažu da im je teško, svima je teško, evo meni nije teško, meni je lako. I teško mi je, znači, bez Isusove si snage vlastitom krivnjom, odbijaš vodstvo. I eto, ja bih volio da ima druga presuda za to, ali nema. Nema druge presude za nevjeru, za tvrdoću srca, za otpor prema božanskom planu za život. Ima samo gubitak života. I to su sinovi ljudski. Eto, tu smo negdje, nije nužno da ćemo do u slovo ovo što sam vam rekao, ali shvatit ćete poruku koliko je važno da koristimo slike koje su nam dane iz povijesti, gdje su ukazane duhovne zakonitosti koje moramo primijeniti na naš život ovdje. Evo, čekajmo da oduševljenje prođe. Ovdje ih primjenjujemo na naše zajedničko putovanje iz Egipta kroz pustinju i skoro nitko ne stigne do obećane zemlje. Nije li to tragično? Ja vas ljubim, pa se neki vidimo na licu mjesta, neki se čujemo, Isuse pravi.